Hrvatsko kulturno umjetničko društvo Ognjište Lug Branković Žepče dolazi iz Žepča u Bosni i Hercegovini, osnovani su 1994. godine. Vodi ih gospođa Marica Filipović, ima 40 članova, molimo da se pripreme, dakle Žepče. Nastupali su na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, u Vinkovačkim jesenima, u Mađarskoj, a danas će izvesti svatovski običaj, dolazak mlade u mladoženjenu kuću. Dobrodošli, Žepče. Oh!
Pevaj ko sunce nebesko. Neka, neka. Valjda će dobro i rad, kako je lijepa, tako će možda dobro i rad. Škol je završila i mjela, neće. Dobro, prija malo plaće, ali u šuće, da dobro se mjesto udaje. Umjetničkom društvu Ognjište Luk Branković iz Ževča još jednom zahvaljujemo.